Ne, gledajte ovako. Doktor Marko Alerić. Hrvatski naš svagdašnji. Dobar dan, poštovani slušatelji, dobro nam došli u emisiju Hrvatski naš svagdašnji, u kojoj prije svega, a i nakon svega i na kraju emisije, pozdravljam našeg stalnog stručnog suradnika, redovitog profesora Marka Lerića s odsjeka za hrvatski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu. Dobrodošli. Hvala lijepa i ja bih se sad nadovezao na ovo, vrlo mi je zanimljivo. Dakle, na kraju i na početku uvijek je jezik, pa zaista jezikom krećemo u život, jezikom pokazujemo da smo ljudi i jezikom završavamo. Ona sprati cijeli da, život. Zadnje riječi su ono što se računa. Da. Tako je. Pitali su me nekoliko puta, zapravo na Facebooku su naši pratitelji komentirali, skidate li vi ikada osmih s lica? I sad sam baš stavila jedan videoklipić na kojem je zapravo se vidi da to ne činite. Dakle, nikada da, pa, naravno, ga ne skidate. Ne znam kako privati. Znate biti i ozbiljni. Znam ja biti i ozbiljan i naravno da treba biti ozbiljan kad je ozbiljna tema, ali treba, ja mislim da treba nastojati u tome, mislim da je važno da javna komunikacija i da općenito to što govorimo da bude obilježeno i pozitivnim i da pokazujemo i neverbalnom komunikacijom da zaista želimo prenijeti onima koji to žele informacije koje su nam važne, da mislimo da je to važno, da je to korisno i svakako da onda trebamo to popratiti odgovarajućom gestom i mimikom, pokretima lica, tako da ja volim biti nasmješen, nekako širiti tu pozitivu. Opet nije dobro ako se stalno smijemo, to sigurno nije dobro jer onda ispadamo neozbiljni, ali volim biti na radiju. Svi, mislim da i slušatelji to osjećaju, da mi je drago uvijek sjesti, staviti slušalice na uši, mikrofone predamnom i evo, vi ste s druge strane, odnosno za istim stolom i naravno da je tema uvijek ona koja bi nas sve trebala veseliti, a to je hrvatski jezik. Želite li se uključiti u tu temu? Dobrodošli ste na 616-7004, naravno kao i svakoga tjedna. Profesore, ponavljaju se određene teme datumski, pa smo tako evo u velikome tjednu, pa vas molim da prođemo one kratko. Tako je, one uobičajene zapravo nazive, cvjetnica, cvijetnica, veliko malo slovo. Dakle, cvjetnica je bila jučer, naravno znamo da dolazi od cvijet, ali se refleks glasa jat skraćuje, ne samo u riječi cvjetnica, nego i u riječima cvjetni, cvjetnjak, cvjećarica, cvjećarnica, cvj etnica i piše se velikim početnim slovom. Sad smo stupili u veliki tjedan, veliki je velikim početnim slovom, tjedan malim. Onda imat ćemo veliki četvrtak, isto veliko početno slovo, veliki petak, pa ćemo imati uskrsno bdjenje, to je veliko početno slovo, uskrsno bdjenje. I bdjenje ili samo uskrsno? Samo uskrsno, a bdjenje se piše i molim vas, znam, primjećujem, neki mi kažu da bez obzira na to što govorim, da se još uvijek nepravilno piše uskršnje, uskršnji, nepravilno je, treba pisati uskrsni, zato je i uskrsno bdjenje, nema zaista smisla da upotrebljavamo malo jedan, malo drugi oblik. Ako znamo da je ovaj oblik uskrsni, oblik pridjeva stariji, onda treba upotrebljavati samo taj oblik i tako su nazivi uskrsnica, a ne uskršnjica, uskrsno bdjenje, uskrsna jaja, uskrsna košarica i slično. I onda kad smo kod jaja uskrsnih i kod njihova bojanja ili pisanica, znamo da je, kad je riječ o jajetu, onda u jednini je jaje, a u množini, dakle nominativ jednine je jaje, onda je jaje, jajeta, jajetu. Vidim jaje, o jaje, o jajetu s jajetom. Znači to je jednina, kao tele, teleta. Tele, teleta, teletu. Tako je jaje, jajeta, jajetu. A kad je množina, onda je u množini nominativ množine jaja, nema jaja, dativ jajima, akuzativ jaja, vokativ jaja, o jajima i s jajima, lokativ i instrumental. Znači, treba paziti na to, dakle, uskrsna su jaja, ali uskrsnog jednog
jajeta, ili ako upotrebljavamo tradicionalnu riječ pisanica, koja je vrlo, vrlo stara i volimo je upotrebljavati baš u tom značenju uskrsnog jajeta, onda trebamo upotrebljavati ili uskrsnih jaja u tome značenju, ovisi je li jednina ili množina, onda će tu biti još lakše, pa nećemo dvojiti, kažemo pisanica, pisanice, pisanici, jer je imenica ženskoga roda. Inače, kad smo već kod pisanica, podsjetimo se na to da je u korijenu te riječi ps, korijen riječi glasi ps i on se javlja i u, znači, iz staroslavenskog jezika, iz zaista starog, starog jezika i hrvatskih govora, i on je se odrazio, taj korijen, i u riječima pastrva i u riječi pisac i riječi pisanica. Pa ih povezuje, sve tri riječi nešto ih povezuje. Naime, taj ps znači šarenilo, ps, tako se piše, ima one poluglase, ali oni se ne izgovaraju, tako da kad ga izgovaramo taj korijen, on je ps, p-s-e. I zato je zato pastrva je šarena riba, riba koja ima šare po sebi, pisac je čovjek koji šara ili piše, a pisanica je šareno jaje. Zanimljiva poveznica. Dobar dan, slušamo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Možete li pojasniti razliku između osnove riječi i korijena riječi? Pa to je zapravo isto, ali objasnit ću sad, dakle, osnova ili korijen riječi, to je ono temeljno značenje od kojega se riječ poslije izgrađuje, nadovezuje. Korijen riječi, on vam ima, znači, jedan samoglasnik ili jedan samoglasnik i jedan ili dva suglasnika. Znači, to je onaj temeljni slog u riječi od kojeg krećemo. Pa, na primjer, u imenici, odnosno u glagolu pisati, imamo korijen pis, p-i-s. Onda on se javlja, taj korijen se javlja i u drugim riječima. To su pisac, pa onda pismen, pa onda pisan, pismo i tako dalje. Znači, sve te riječi imaju isti korijen. Pa druga, na primjer, riječ učiti, ona ima korijen uč-i. I on se javlja u riječima kao što su poučiti, naučiti, učitelj, učiteljica, učiteljičin, udžbenik, to je isto od učiti, samo je došlo do glasovne promjene, i to je temeljno značenje riječi ili korijen riječi. Nekad ne možemo otkriti odakle je korijen riječi, odnosno koje je njegovo temeljno značenje. Međutim, možemo utvrditi u kojim riječima se javlja isti korijen i onda u odnosu na to možemo otkriti i poveznicu između pojedinih riječi. Kad kažemo da nekad u nekim riječima ne možemo otkriti zašto, koja je motivacija, zašto su one upravo tako oblikovane, naprimjer za riječ stol, mi zaista ne znamo zašto je ona nastala slijedom glasova s, t, o, l, ali možemo stolarski, stolar, to znamo da je u vezi sa stolom. Međutim, moramo voditi računa o tome da su temeljne riječi, osnovne riječi nemotivirane, osim onih koje su onomatopeje ili imitacija zvukova iz prirode. Ali velik broj riječi je za koji mi ne znamo zašto upravo glase tako kako glase, jer ne možemo ih povezati s nekom ili onomatopejom. Ali to je tako, znači temeljne riječi su nemotivirane, ne postoji motivacija za njihovo imenovanje, jer inače bi većina jezika ili možda i svi jezici morali bi biti isti kada bi postojala ta motivacija. Da. Korijen u odnosu na osnovu, to je znači isto? Isto. Osnova ili korijen riječi. Kad smo kod tih sličnih oblika, pretil, pretio, jedan komentar sam vidjela, pita slušate zašto nije prekil? Da, neki nisu znali o čemu je riječ kada se kaže da je netko pretio, ali pretilost zapravo znači obilje i nije možda odmah, naravno da nije odmah jasno o čemu je riječ. Mi znamo da u kontekstu debljine, u kontekstu ugojenosti, gojaznosti i slično, onda upotrebljavamo tu riječ pretilost.
A kaže gospodin, on je komentirao, kaže pa bolje bi bilo prekil. Kao previše kila. Previše kila. Zanimljivo. Međutim, možemo u nekoj upotrebi ovako, nekoj neslužbenoj reći da je neko prekilaš ili prekilašica ili prekilost imati previše kila. Međutim, u službenoj upotrebi je pretio, pretilost i to sigurno neće biti zamijenjeno. Dobili smo jedno zanimljivo, meni je zanimljivo elektroničko pismo. Slušatelj piše na srpskom jeziku, ali piše o hrvatskom jeziku i kaže da prati našu emisiju više od 2 desetljeća. Kaže, uvijek ima povoda, evo nekoliko tekućih primjera koji se stalno ponavljaju. Kaže, već slavimo 30-godišnji, ja sad u hodu prevodim, dakle on piše srpskim jezikom, izraza koji se udomaćio zaočekivati, znači taj za plus infinitiv, i o tome često govorite. Ali ovaj trenutak, znači te komunikacije, netko tko nas sluša, tko je očito sa srpskog govornog područja i taj interes za hrvatski. Pa evo da, dakle vrlo zanimljivo, ja naravno pozdravljam slušatelja i naravno da to je rijetkost. Međutim, možemo to protumačiti na dva načina. U ovom slučaju je to pozitivno, zaista vrlo pozitivno, jer je poštovani slušatelj možda izvrstan poznavalac i hrvatskog jezika. Njegov materinski jezik je srpski, on i piše na srpskom jeziku, međutim, on može biti dobar poznavatelj hrvatskog jezika i primjećivati neke nelogičnosti, kao što zaista i primjećuje, u hrvatskom jeziku, neovisno o tome ostvaruju li se ili ne ostvaruju one i u srpskom jeziku. Međutim, s obzirom na to da su jezici vrlo slični, mi to znamo i to zaista nitko ne spori, onda se možda neke nepravilnosti pojavljuju istodobno i u hrvatskom i u srpskom jeziku. Mislim, ono koliko smo bili razgovarali prije emisije, on upozorava na za plus infinitiv kao pogrešku u hrvatskom jeziku, to je točno. I taj za plus infinitiv, znači što ima kad danas, dobro, neki su ručali, neki još nisu, ali na primjer ja nisam i sad kad dođem kući, mislim, znam što ima za jelo, ali možda bih mogao nepravilno pitati što ima za jesti. To bi bilo nepravilno. Taj za plus infinitiv nastao je uglavnom u hrvatskom jeziku po uzoru ili pod utjecajem talijanskog jezika, koji tako iskazuje, dakle, za plus infinitiv u talijanskom jeziku je normalno per mangiare, per bere, per lavorare, što ima za jesti, za piti, za raditi. Međutim, u hrvatskom jeziku to nije uobičajeno. Mi bismo rekli što ima za jelo, što ima za piće, što ima za rad ili što trebam raditi. Na neki drugi način to trebamo preoblikovati. Pa evo, hvala lijepa na tom upozorenju i na toj primjedbi. I a netko bi sada mogao reći, pa vidite da su srpski i hrvatski toliko slični da mogu ići u isti koš. Pa isto kao i hrvatski i slovenski jezik, kao i ukrajinski i poljski jezik. Mnogi zapravo ne znaju da su ukrajinski i poljski puno sličniji nego ukrajinski i ruski, iako Ukrajinci uglavnom razumiju Ruse jer su bili pod dugim dakle i obrazovanje na ruskom i slično. I ovako, znači definitivno hrvatski i srpski jezik su iz iste jezične obitelji, iz iste jezične porodice i oni pokazuju, dakle oni su bliski, vrlo bliski jezici, međutim nitko nikad nije utvrđivao, niti to uopće postoji, koliko je važno da se neki jezici razlikuju, a da bi to bio drugi jezik. Sama činjenica da postoji narod koji je samostalan, i hrvatski i srpski, od uvijek su samostalni, možda u nekoj početnoj fazi jedne društvene neke zajednice slavenskih plemena se nisu razlikovali, ali čim su došli ovamo već su se razlikovali i to naravno onda, bez obzira na jezične sličnosti, nikako ne daje bilo kome pravo da smatra da je to jedan jezik i da time ograničava pravo i Hrvatima i Srbima. Ono što volim reći, kada bi to bio jedan jezik, a to najčešće
imputiraju nažalost pripadnici srpskog naroda, onda bismo trebali normalno očekivati da se Srbi u Hrvatskoj kao manjina u Hrvatskoj odreknu svog prava na školovanje na svom materinskom jeziku. Nikome tome ne pada na pamet, nikome, nadam se, ali to samo pokazuje da ipak nije riječ o dva ista jezika, nego o različitim jezicima koje svaki narod je naslijedio od svojih predaka i koji razvija danas, koji živi i razvija ga u budućnosti. Hvala vam lijepa i na tome odgovoru. Tu smo i dalje na 616-7004. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja bi imala jedno pitanje, odnosno da je pokušate vidjeti sa sportskim novinarima, jer povremeno ili uporno kažu da se medalje uzimaju, a ja mislim da bi se medalje trebale osvajati. Hvala. Evo, najprije vam hvala što ste rekli jer povremeno kažu. Mislim na ovdje na dvije činjenice. Jer, znači ne jel povremeno kažu, dakle uzročni veznik, i drugo, što ste se ogradili. Svima nama je zaista važno da u komunikaciji budemo vrlo precizni, da ne donosimo neke općenite generalne zaključke koji se vrlo lako mogu osporiti i da ne budemo znači kategorija nekih neke apsolutne kategorije u životu gotovo da i ne postoje. Prema tome, zaista je dobro ovo što ste rekli, jer povremeno kažu. E sad, što se tiče te povremenosti, najprije smo isključili to da kažu apsolutno, a s druge strane, da, naravno da mi volimo zaista odati priznanje sportašima i stručnjacima u bilo kojem području nakon što svojim trudom, svojim radom, svojom marljivošću, svojom upornošću postignu neke rezultate, i da bismo mogli ponekad doživjeti kao uvredljivo da se kaže da su sportaši uzeli medalje, da su dobili medalje. Zaista mislim da bi bilo, neću reći apsolutno potrebno to zamijeniti, ali da bismo ponekad mogli ipak reći da je netko osvojio medalju, da je zaslužio, da se izborio za to prvo mjesto i slično. Postoji puno mogućnosti kako to možemo iskazati, pa evo, sportskim novinarima je na ponudi puno toga. Ne kažem da ne mogu nikad reći da su dobili medalje, ali da moraju ipak biti svjesni toga da ovo dobiti ima više značenja. Uzeti. I uzeti, dakle nisu nikome, možda su osvojili, preuzeli pobjedu od nekog drugog, ali isto sad preuzeti, uzeti i slično, to bi moglo imati različite asocijacije. Opet s druge strane, potpuno sam svjestan toga da kada je riječ o, na primjer, komunikaciji koja se odnosi na pravo, na zakone, reći ćemo nešto poslije, jedan primjer, jer smo pitani u vezi s tim. Dakle, o pravu, o zakonima, tu moramo biti i iznimno precizni, nema mogućnosti bilo kakvih sinonima i slično, a kad je riječ o ipak sportskom rječniku ili nekoj općoj komunikaciji, tu možemo biti slobodni. Slušate emisiju Hrvatski naš svagdašnji, slušamo i mi vas, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Meni neprestano zuji u glavi jedna riječ, kako se pravilno piše, dosije ili dosje? Pa dakle, dosje je ono što je pravilno, znači piše se D-O-S-J-E i dolazi od francuskog dosier, i dakle znači neku zbirku, nekih dokumenata, neke spise, neku mapu, recimo policijski je onaj najčešći policijski dosje. Dakle, dosje je inače pravilan naglasak u hrvatskom standardnom jeziku, dosje, ali znam da je to mnogima onako neuobičajeno, pa u normi je dopušteno i dosje, iako obično nema, osim kad je riječ o stranim riječima, u hrvatskom jeziku naglasaka na zadnjem slogu u riječi. Aha, evo, stigao nam jedan komentar, a o tome smo i vi i ja nismo razgovarali, ali sam vas pitala prošlog tjedna. Imali smo emisiju Moj Firtul u nekoliko navrata iz ulice Ivana Cankara, iz Cankareve, odnosno Cankarove. I sad, vaš odgovor je bio da treba biti Cankarova, ako se ne varam. Tako sam i odgovorila. I sad, evo, jedan komentar stanarke ili skupine stanara koju mi je upravo, evo, Hlupić proslijedio.
Piše, gospođa, pregledala sam komentare u vezi Cankareva i uočila primjedbe u vezi Cankareva Cankarova. Imala sam raspravu sa stanarima svoje zgrade na tu temu negdje oko 2007. kad sam se doselila ili možda koju godinu kasnije. Naziv Cankareva bio je na ploči na početku i na kraju ulice. Oni stanari koji su od nekud doselili tvrdili su da je ispravno Cankarova, a i činjenica je da nam je na osobnoj pisalo Cankarova. Automatski je promijenjeno s mog napisanog Eva u ova. Pa je gospođa i nazvala Institut za hrvatski jezik. Kaže, netko, gospođa je od tamo rekla da posvojeni pridjevi od imena, odnosno prezimena koji završavaju na R, mogu tvoriti pridjeve na oba načina i da je jedno i drugo ispravno. Međutim, to je bilo telefonski, nemam pisanu potvrdu, zato je sada evo poslala mail da dobije i potvrdu od vas. Da, pa ovako, znači prvo Cankar, Ivan Cankar je slovenski pisac i kada govorimo o njemu, onda možemo se sjetiti kako pridjev glasi na slovenskom jeziku. Cankarjeva. E sad, kad imate J, onda se, znači tu se ovaj O mijenja iza J i općenito iza palatala, ova se mijenja u Eva. Kolegica koja radi u institutu, mislim da je to vjerojatno neka osoba koja je stručna, koju je ova naša slušateljica dobila, ona je dobro rekla da je načelno to tako. Dakle, mi možemo, i kad je riječ o općim imenicama, ribar, ribarova, ribareva, isto se može reći, jedno i drugo je pravilno. I sad mi ne pada na pamet, evo ako se možemo sjetiti možda nekog drugog prezimena, ovo je i prezime ribar, ali je i opća imenica. Međutim, ja bih ipak bio sklon tome da ne stvaramo te dvostrukosti, i inače jezik teži, standardni jezik tome teži da se smanje dvostrukosti, jer je to vrlo, vrlo nezgodno, ne samo za korisnike koji moraju onda znati obje inačice. Uvijek je dobro kad postoji samo jedna pravilna inačica, a ne više. I teži se tome da se svedu dvije ili više inačica na jednu. Ne samo da je to zbog nas koji učimo, nego osobito zbog umjetne inteligencije. Je to vrlo važno, pa onda vi ako napišete recimo Cankarova, neće vam ispasti ništa. Ako napišete Cankareva, na primjer govorim, ispast će vam puno toga ili nećete dobiti sve informacije koje vam trebaju. Tako da tu treba... Ja sam uvijek za to da se gdje god je to moguće uvede jedna pravilna inačica. Naravno da je nemoguće to izbjeći zbog različitih razloga da budu dvije, ali ovdje bih ipak bio skloniji tome da bude oblik Cankarova. I a kažem, to ne znači da je to tako i propisano. Tu govorim, inače rijetko govorim svoje mišljenje, ja sam onaj koji slijedi onako kako je propisano i ne želim bilo što mutiti tu vodu, zamućivati i uvoditi novo, ali ovdje bih bio skloniji tome da bude, znači da ulica konkretna i neke druge, sad evo možda će se slušatelji sjetiti još nekog prezimena na R, u imenima ulica, ja bih bio skloniji tome da je Cankarova, a u slovenskom je to Cankarjeva. Dakle, tu je onda drugi razlog, to je palatal J koji onda mijenja ova u Eva. Spomenuli ste malo prije pravni rječnik, odnosno pravnu formulaciju, pa smo tako pitani za kazneno gonjenje, je li ovo gonjenje u redu? Ne, nije ni po zakonu. Dakle, vi čak ako upotrijebite kazneno gonjenje, vi ne zna se na što se to odnosi. Inače, u pravnoj moramo biti svjesni toga da u pravnoj terminologiji ili kako bismo hrvatski rekli u pravnom nazivlju postoji specifičan rječnik i moramo paziti. Dakle, isto je bilo na primjer ona zapriječena kazna. Dakle, ona je zapriječena, ne može biti zapriječena jer ne postavlja se nikakva prepreka pred tu kaznu, nego je ona, njome se prijeti se, to je kazna kojom se prijeti za kazneno djelo. Znači, tu treba biti vrlo pažljiv, jer upotreba druge riječi, drugog dijakritičkog znaka, znači potpuno nešto drugo. I onda, kod nas, mi smo još, ajde, relativno smo u takvoj situaciji pravnoj da puno toga je i po nekakvom
ne, sad molim pravnike da ne uzmu ovo kao zlo, ali puno toga se provodi i po nekom običajnom pravu. Ali znam u nekim drugim sudovima, u nekim drugim zemljama, na primjer u Australiji, tamo se, znači nešto što je toliko jasno napisano da ne može nikakve druge biti dvojbe jezične, i to se dovodi u pitanje, jer znam jedan slučaj, i to već 10-15 godina traju sudski sporovi u vezi s tim, jer jedan potpuno nelogično tumači nešto što je potpuno jasno. Tako da moglo bi se dogoditi da ubrzo i takve situacije se pojave, i onda u vezi s ovim kaznenim gonjenjem, znači vi zapravo ništa niste rekli time, jer to nije pravna terminologija. Kazneni je progon i postoji zakon o kaznenom postupku u kojem se govori o, u prvoj rečenici tog zakona, o kaznenom progonu. Dakle, to su obično one pripremne radnje koje provodi možda vrlo često policija, istražni sudac ili sudac istrage, znači to su isto različiti pojmovi, i onda vam je tu na primjer, znači policija je, policijski djelatnici provode, dakle, kazneni progon, a ne kazneno gonjenje. To je vrlo, vrlo važno. Naravno, onda neki se još i smiju i kažu, s punim pravom, kaže, pa goni se stoka, životinje se gone, a to uopće nije u pravu, u pravnom nazivlju, nego je kazneno gonjenje. Kažete, istražni sudac i sudac istrage nisu iste. Ne, nije, to, nije isto. Funkcija. Nije isto, i dakle treba samo naučiti, odnosno znati da postoji sudac istrage i da se to isto u pravnom nazivlju jasno propisuje koje je značenje. Slušatelju smeta, vidi, malo nisam uopće išla za tim pitanjem, ali sad sam to spomenula pa ću vas odmah pitati. Drugi slušatelj pita, malo me zasmetalo ili malo mi je zasmetalo? Malo mi je zasmetalo, to je pravilno. Znači, smeta mi nešto, a ne smeta me nešto. Slušatelju je zasmetalo. Ustavni sud Republike Hrvatske, znači kako se to piše, i sad on na jednu stranu stavlja Ustavni sud Republike Hrvatske da, Hrvatski ustavni sud ne. A sve je napisao velikim slovom. Znači, svaku riječ u obje varijante. Da, službeno se zove, dakle, kao što postoji i Sabor Republike Hrvatske, to su službena imena tih institucija. Tako je službeno ime Ustavnog suda Ustavni sud Republike Hrvatske. Ustavni se piše velikim početnim slovom, sud malim, Republike Hrvatske velikim početnim slovom, u velikim početnim slovima. U tom imenu, isto kao i Sabor Republike Hrvatske, ostvaruje se pravopisno pravilo koje kaže: u složenom imenu piše se samo prva riječ velikim početnim slovom, a od ostalih riječi one koje bi se, kada bi se nalazile izvan tog imena, pisale velikim početnim slovima. Republika Hrvatska je država i ona se piše kako se pišu imena država, prvo sve riječi u imenu velikim početnim slovom. Znači, i Republika i Hrvatska. Ako je Ustavni sud Republike Hrvatske posebna institucija, jest, onda se U piše velikim, Ustavni sud malim, Republike Hrvatske velikim početnim slovima. Kada bi netko rekao, bio sam na Hrvatskom ustavnom sudu, misleći pritom na Ustavni sud Republike Hrvatske, onda bi se hrvatski pisalo malim na hrvatskom, a Ustavni sud velikim. Jer se pod tim imenom Ustavni sud misli na Ustavni sud Republike Hrvatske. I sud bi bio velikim? Ne, malim. I u ovoj drugoj varijanti, znači hrvatski malim, ustavni velikim, sud malim. Sud malim. Dobro. Profesore, protrčalo nam vrijeme. Kao i uvijek, što zaključimo nakon gotovo pola sata emisije. Hvala vam lijepa, evo, na svim ovim uputama, instrukcijama, neću reći natuknicama jer su to vrlo jasni i konkretni odgovori. Nadamo se što manje dvostrukosti i što manje, kao što ste rekli, inačice, ali to je nešto što će, čega će uvijek biti. Pa bit će, ali moramo ipak reći, što je vrlo važno, da je toga iznimno malo. Dakle, nemojmo se na to, sad ću reći nešto žargonski, izvlačiti, jer neki kažu, ma joj, to može ovako, može i onako. Ne, toga je vrlo, vrlo malo. Inače, sljedeći ponedjeljak nemamo, jer je uskrsni ponedjeljak, ali ne zaboravimo da se piše uskrsni velikim, ponedjeljak malim. Ja vam želim, naravno, svima sretan Uskrs i nadam se uskrsnici, kao i svi
ostali i ne uskršnjici, jer kada bi se nadao uskršnjici, pitanje bi bilo, onda bi mi rekli, pa to mi ne dijelimo, mi dijelimo uskrsnice. Evo, samo neka dijele. Da, ali možemo, veselimo se i mislimo opet i na našu emisiju, pa za dva tjedna smo ponovno. Za dva tjedna se ponovno čujemo, a današnju i dosadašnje emisije, protekle četiri, možete uskoro preslušati, današnju uskoro, ove druge su već gore, u slušaonici Radio Sljemena i na podcastu Apple i Google podcastu. Također, uskoro redoviti profesor Marko Lerić, odsjeka za hrvatski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu, i danas je bio s nama. Hvala vam lijepa, sretan Uskrs i od Hvala mene. Lijepa. Ja sam Ana Marija Knezović-Kavrić. Hrvatski naš svagdašnji.